Glava 7. Prve godine Baltasara, cara Babilonskoga, usni Daniel san i vidje utvaru glave svoje na postelji. Tada napisa san i pripovjedi ukratko. Daniel progovori i reče: vidjeh u utvari svojoj noću, a to četiri vjetra nebeska udariše se na velikom moru, i četiri velike zvijeri iziđoše iz mora svaka drugčija. Prva bijaše kao lav i imaše krila orlova. Gledah, dokle joj se krila poskuboše i podiže se sa zemlje i stade na noge kao čovjek i srce ljudsko dade joj se. Potom gled druga zvijer bijaše kao medvjed i stade s jedne strane i imaše tri rebra u ustima među zubima svojim i govoraše joj se: ustani, jedi mnogo mesa. Potom vidjeh i gle, druga kao ris imaše na leđima četiri krila kao ptica i četiri glave imaše zvijer i dade joj se vlast. Potom vidjeh u utvarama noćnim igle, četvrta zvijer koje se trebaše bojati, strašna i vrlo jaka, i imaše velike zube gvozdene, jedjaše i satiraše i gažaše nogama ostatak. I razlikovaše se od svih zvijeri pređašnjih i imaše 10 rogova. Gledah rogove igle, drugi mali rog izraste među onima i tri prva roga iščupaše se pred njim. I gle, oči kao oči čovječije bijehu na tom rogu i usta koja govorahu velike stvari. Gledah dokle se postaviše prijestoli i starac sjede, nakon bješe odijelo bijelo kao snijeg i kosa na glavi kao čista vuna. Prijesto mu bijaše kao plamen ognjeni, točkovi mu kao oganj razgorio. Rijeka ognjena izlažaše i tecijaše ispred njega, tisuća tisuća služaše mu i 10 tisuća po 10 tisuća stajahu pred njim. Sud sjede i knjige se otvoriše. Tada gledah radi glasa velikih riječi koje govoraše onaj rog. I gledah dokle ne bi ubijena zvijer i tijelo joj se raščini i dade se da izgori ognjem. I ostalim zvijerima uze se vlast, jer duljina života bješe im određena do vremena i do roka. Vidjeh u utvarama noćnim i gle, kao sin čovječi iđaše s oblacima nebeskim i dođe do starca i stade pred njim. I dade mu se vlast i slava i carstvo, da mu služe svi narodi i plemena i jezici. Vlast je njegova vječna, koja neće proći i carstvo se njegovo neće rasuti. Meni, Danielu, prenemože duh moj u tijelu mom i utvare glave moje uznemiriše me. Pristupih k jednome od onih koji stajahu ondje i zamolih ga za istinu od svega toga. I progovori mi i kaza mi šta to znači. Ove četiri velike zvijeri jesu četiri cara koji će nastati na zemlji. Ali će sveci višnjega preuzeti carstvo i držat će carstvo navijek i dovijeka. Tada zaželjeh znati istinu o četvrtoj zvijeri, koja se razlikovaše od svih i bjaše vrlo strašna i imaše zube gvozdene i nokte mjedene i jeđaše i satiraše, a ostatak nogama gažaše. I od 10 rogova što joj bjehu na glavi i o drugom koji izraste i tri otpadoše pred njim, o rogu koji imaše oči i usta koja govorahu velike stvari i bjaše po viđenju veći od drugih. Gledah i taj rog vojevaše sa svecima i nadvlađivaše ih, dokle dođe starac i dade se sud svecima višnjega i prispije vrijeme da sveci preuzmu carstvo. Ovako reče: četvrta zvijer bit će četvrto carstvo na zemlji, koje će se razlikovati od svih carstava i izješće svu zemlju i pogaziti i satrti. I 10 rogova jesu 10 careva, koji će nastati istoga carstva, a poslije njih nastaće drugi, i on će se razlikovati od pređašnjih i pokorit će tri cara. I govorit će riječi na višnjega, i potirat će svece višnjega, i pomišljat će da promijeni vremena i zakone, i dat će mu se u ruke za vrijeme, i za vremena, i za po vremena. Potom će sjesti sud i uzet će mu se vlast, te će se istrijebiti i zatrti sasvim. A carstvo i vlast i veličanstvo carsko pod svim nebom da će se narodu svetaca višnjega. Njegovo će carstvo biti vječno carstvo i sve će vlasti njemu služiti i slušati ga. Ovdje je kraj ovoj riječi. A mene Daniela vrlo uznemiriše misli moje i lice mi se sve promijeni, ali riječ sačuvah u srcu svom.